Jedan od glavnih pravaca napada izvodila je 112. taktička skupina na pravcu Modrić-Jasenice-Obrovac. Osnovni cilj ovog pravca je bio oslobađanje i osiguranje prostora Novigradskog ždrila gdje je bio srušen most. Naše pješaštvo je nastupalo iz dva smjera. Jednim smjerom Modrić-Rovanjska-Maslenica, a drugi smjer Modrić-Božići i Bužonjići. Rano u zoru krenuli smo iz zaseoka Modrić prema Rovanjskoj kako bismo izvršili podilaženje neprijatelju. Odmah smo ušli u Rovanjsku. U Rovanjskoj tu smo bili izloženi, ušli smo već u kuće, bili smo izloženi snajperskoj vatri sa Dračevca. Mi smo bili tu razdijeljeni u dvije skupine. Jedna skupina koju sam ja bio imala je zadaću sa snagama, specijalnim snagama glavnog stožera i smjera Velebita, Spustice i Osjeći Jesenice. Krenuli smo pješački s tim da smo imali samo jedno oklopno vozilo koje je odmah nastradalo na prvom minskom polju. Umberto Peša bio zapovjednik na samohotki 122 mm iz našeg diviziona i ta samohotka i njena posluga su odigrale veliku ulogu neposrednog djelovanja po strašnoj utvrdi iznad Rovanjske po nasipu. Kad bi krenuli rafali sa nasipa, mi bi se bacali na tlo i... Mi nismo mogli naprijed nazad, više bili smo osjećeni za uć naprijed, jer više fizički nismo mogli, bio je brisan prostor na nekih 150 metara prema njima, znači uzbrdica koja jednostavno i minsko polje, a nazad nismo imali kud. Oni su nas ubijali vatru. Uspijemo uhvatiti komunikaciju, odnosno vezu protivnika, i to baš u trenutku kad su tražili pomoć na način da je, zaključili smo da se radi o poziciji nasip iznad Rovanjske, koju smo držali pod paljbom, gdje traži od nadređenoga da savjet kuda da bježi, kuda da beži. Znači u naspe, skroz uz most desno. I tako smo počeli napadaj, iz desnog boka smo počeli čisto te njihove. Utvrđeni su bili strašno da imamo topnička, da nije nismo mogli apsolutno ništa. Oslobođeno je 24. negdje oko 11.30, 11.45, oslobođen je i Dračevac, i Maslenički most, Maslenica, i negdje oko 1 sat u borbu se uključuju i dva tenka od 6. gardijske brigade. Što se tiče pješačkog dijela, 112 operativna grupa jako dobro uradila, odnosno gospodin Maksan koji je tada bio zapovjednik te. Prvo, zarobljavanje velike skupine, drugo, osvajanje određenih kota. Međutim, ono što je bilo težišno, taj pravac, tamo neka komunikacija, tvornica, glinica, jasenice, asfalt, oni nisu imali snaga. Zato Srbi su imali napad tenkovima i tu je spas donijela 6. gardijska brigada, odnosno njihovi tenkovi. To je bila razna negdje dvije pješačke satnije, ali je bila popunjena prekaljenim vojnicima, znači to su bili ljudi koji su došli iz postrojbi, pričuvni, iz policije i iz ne znam čega, plus ne znam naša dva tenka. Tenkovi su išli cestom za Rovanjsku i na glavnom pravcu napada. A mi smo išli lijevo tenkova, dakle sasvim ispod Velebita, mi smo išli njima iza leđa, stalno zalazili iza leđa. Osnovna ideja je bila obuhvatom dovesti položaje neprijatelja u Jasenicama u poluokruženje, a glavnim pravcem uz potporu oklopa potiskivati i osloboditi Jasenice, gdje bi se spojile snage s glavnog i pomoćnog pravca i krenule naprijed u gonjenje neprijatelja. Sam napad je tijekao na sljedeći način da smo u jutarnjim satima spojili se sa snagama 9. gardijske brigade, tada 6. brigade. Od zapovjednika našeg Ive Devčića, kada pričamo u sastavu sa 112. brigadom, jel? Od dijelovima 112. brigade, jel, pješaštvo. Bila su igri 2-3 tenka, a iza tenkova bila je protuzračna obrana koja je pratila tenkove. Cilj nam je bio doći do Maruna i do Glince, znači drugi dan. I mi smo da pače to izvršili, ne baš lako, išli smo, onda smo naišli na neprijateljske tenkove. Pojavio mi se jedan tenk na jeseničkom području kojeg sam uočio, znači sa svog mista promatranja. Djelovali smo isto po njemu haubicama 105 iz Selina, koji ima to bilo praktično na 11 km, gotovo na krajnjem dometu. Mislim da je
ne sami metar od tenka, pa... A tenk je izvukla, šesta gardijska brigada su došli s drugim tenkom, pa su ga izvukli, jer sam bija nasuka na jednu hrpu odbačenog asfalta. Koje smo pregledali i automatski ga preuzeli, jer je bio praktički pun streljiva. Potpuno operativno sprema, znači, za daljnju borbu. Pozvali smo drugu posadu iz Gospića i nastavilo se dalje. Međutim su preko nas tukli naše tenkove. I stvarno su dečki odradili što se tiče oklopa odlično. Izbjegavali su te maljutke, nijedna nije pogodila na naš tenk. Tu smo mi bili dva dana i onda smo još zauzeli jedno selo naveče, ali to je bilo već napušteno, a tu je bila jedna grupa četnika, tako da je bila jedna grupa ti četnika, ali nije ih bilo. Mi smo to uveče zauzeli, ja mislim, i sutradan smo već bili u povratku i onda smo utvrdili linije. Postoje sada razno razne teorije, je topništvo je učinilo više, manje. Dakle, svi smo mi nešto u jednom zajedničkom djelovanju. Zajedničkim djelovanjem 9. gardijske brigade i taktičkih skupina 112. brigade uspjelo se odraditi zadane ciljeve na Podvelebitskom smjeru.